Oporba u Hrvatskom saboru može i treba raditi u sabornici, ali ponekad može odabrati i drugi put. Put nesudjelovanja. Klub Fokusa, reformista i nezavisnih zastupnika zajedno sa ovim klubovima, ali i mnogim drugima, odlučuje upravo na ovom izvješću premijera to prikazati. Htjeli smo dati jednu pozornost. Na primjer, može se hvaliti uspjesima, ali 400.000 naših sugrađana, a krajem ove godine 450.000 koji su napustili Hrvatsku, misli drugačije. Škole koje su pustile, naše fakultete koje nemaju studenata, to potvrđuju. Ono što želim isto tako reći, da premijer treba doći u Sabor, da ćemo se mi pojaviti, neka nam da šansu da postavimo pitanje. Pitanje o onom što mi želimo i da dobijemo odgovore. Ponekad politici se govore nekim riječima koje su dozvoljene, ali ipak pretjerano je optuživati oporbu da radi protiv vlasti i da je to nelegalno. Naš posao je da našim sudjelovanjem u Saboru ili ne damo poruku, ova vlast nije dobra, treba je promijeniti.